Glava 17. Kad Abramu bi 99 godina, javi mu se Gospod i reče mu: Ja sam Bog svemogući, po mojoj volji živi i budi pošten. I učinit ću zavjet između sebe i tebe i vrlo ću te umnožiti. A Abram pade ničice i Gospod mu još govori i reče: Od mene evo zavjet moj s tobom, da ćeš biti otac mnogim narodima. Zato se više nećeš zvati Abram, nego će ti ime biti Abraham, jer sam te učinio ocem mnogih naroda. Daću ti porodicu vrlo veliku i načinit ću od tebe narode mnoge i carevi će izaći od tebe. A postavljam zavjet svoj između sebe i tebe i sjemena tvojega nakon tebe od koljena do koljena, da je zavjet vječan, da sam Bog tebi i sjemenu tvojemu nakon tebe. I daću tebi i sjemenu tvojemu nakon tebe zemlju u kojoj si došljak, svu zemlju Hanansku u državu vječnu, i bit ću im Bog. I reče Bog Abramu: Ti pak drži zavjet moj, ti i sjeme tvoje nakon tebe od koljena do koljena. A ovo je zavjet moj između mene i vas i sjemena tvojega nakon tebe koji ćete držati, da se obrezuje između vas sve muškinje. A obrezivat ćete okrajak tijela svojega da bude znak zavjeta između mene i vas. Svako muško dijete kad mu bude 8 dana da se obrezuje od koljena do koljena, rodilo se u kući ili bilo kupljeno za novce od kojih god stranaca koji ne bude od sjemena tvojega. Da se obrezuje koje se rodi u kući tvojoj i koje se kupi za novce tvoje. Tako će biti zavjet moj na tijelu vašem, zavjet vječan. A neobrezano muško kojemu se ne obreže okrajak tijela njegova, da se istrijebi iz naroda svojega, jer pokvari zavjet moj. I još reče Bog Abramu: A Saraju ženu svoju ne zovi više Saraja, nego neka joj bude ime Sara. I ja ću je blagosloviti i daću ti sina od nje. Blagoslovit ću je i bit će mati mnogim narodima i carevi narodima izaći će od nje. Tada pade Abram ničice i nasmija se govoreći u srcu svojem: Eda će se čovjeku od 100 godina roditi sin, i Sari, eda će žena od 90 godina roditi? I Abram reče Bogu: Neka živ bude Izmael pred tobom. I reče Bog: Zaista, Sara, žena tvoja, rodit će ti sina, i nadječeš mu ime Izak. I postavit ću zavjet svoj s njim, da bude zavjet vječan sjemenu njegovu nakon njega. A iza Izmaela uslišao sam te, evo blagoslovio sam ga i daću mu porodicu veliku i umnožit ću ga veoma. I rodit će 12 knezova i učinit ću od njega velik narod. A zavjet svoj učinit ću s Izakom kad ti ga rodi Sara, do godine u ovo doba. I Bog, izgovorivši, otide od Abrama gore. I Abram uze Izmaela sina svojega i sve koji se rodiše u domu njegovu i koje god bješe kupio za svoje novce, sve muškinje od domaćih svojih, i obreza okrajak tijela njihova u isti dan, kao što mu kaza Bog. A bješe Abramu 99 godina kad obreza okrajak tijela svojega. A Izmaelu sinu njegovu bješe 13 godina kad mu se obreza okrajak tijela njegova. U jedan dan obreza se Abram i sin mu Izmael i svi domašnji njegovi rođeni u kući i kupljeni za novce od stranaca biše obreza.